Dobro jutro, dobro ste me locirali. Nekako sam razmišljala jutros prije nego što sam krenula na posao, odnosno kada sam kretala, kako ću moći reći, ceste su suhe. Međutim, u ovim trenucima, budući da pada kiša, pa čak možda i nešto drugo, nešto malo ovoga konkretnije, bit će mokre, tako da pripazite u prometu. Nema nikakvih poteškoća u ovom trenutku, barem prema informacijama policije. Ako govorimo o ZET-u, njihovim autobusnim i tramvajskim linijama, one su redovite. Međutim, od danas se ukida autobusne linije 278 Sesvete, Sesvetska Sela, Kraljevački Novaki. Razlog su radovi na Popovečkoj cesti koji će trajati do sljedećeg utorka. Jednako tako, ona autobusna linija koja vozi na Sljeme, koja je trebala danas ponovno početi voziti, ne vozi i dalje, budući da radovi na Sljemenu, na Sljemenskoj cesti, još uvijek nisu gotovi i prolongirani su za 19. prosinca. Ono što ste mogli čuti u vijestima su radovi na magistralnom vrelovodu u Lovrečanskoj ulici, a nedaleko od Selske ceste. Riječ je o tome da stanovnici Španskog, Malešnice i Gajnica od sinoć nemaju tople vode, nemaju grijanja. Jednako tako u Rudešu i u Prečkom samo mlaka voda, mlaki radijatori, i to će biti danas, tako će biti danas do podneva. E sad, zašto smo mi na Ilici kod Mesničke? Zato što nakon 4 mjeseca obnove i radova i velike rekonstrukcije Mesničke, ovih dana se ponovno radilo. Možemo vidjeti da sada nikakvih radnih strojeva u Mesničkoj nema. Na svu sreću sve je završilo, bilo je riječ o radovima vezanima uz kanalizaciju, navodno se nešto zaštopalo, pa je bilo potrebno kod kućnog broja 9 ponovno intervenirati, ponovno ove kockice preslagivati i uklanjati, pa ponovno vraćati. Nadamo se da stanovnici Mesničke neće imati više poteškoća sa radovima, da se neće raditi, iako su iz ureda za izgradnju grada rekli kako je to uobičajeno da se jedna ulica pusti u promet, odnosno da se promet pusti, pa da se onda nakon nekog vremena vidi gdje su možda se dogodile nekakva ulegnuća ili nekakvi problemi koje je potrebno onda dodatno popraviti. Osim ovih informacija, još samo jedna najava za danas vezana je uz zelenu akciju, uz njihov prosvjedni performans koji će oni u 10 sati održati ispred Hrvatskog sabora. SOS za Jadran je naziv tog prosvjednog performansa. Kažu da je sabor pasivan u procesu u kojem na, kako oni kažu, neodgovoran i netransparentan način dodjeljuju koncesiju za istraživanje i eksploataciju nafte u Jadranu, pa će ukazati na to kako je to štetno u 10 ispred Hrvatskog sabora. Mi ćemo još jedan prosvjed popratiti u sljedećem javljanju, negdje oko 8 sati i 10 minuta. Riječ je o radnicima Imunološkog zavoda. Vidimo se tada. Pa prema svim informacijama, ta jedna plaća je sjela na račune radnika Imunološkog zavoda. Da, najavili su prosvjed za danas, pa da se odmah bacimo na razgovor. Predstavnica Sindikata energetike, kemije i nemetala, gospođa Lidija Jagarinec, dobro jutro. Dobro jutro vama i gledateljima. Jučer ste bili na sastanku s DUDI-em, oni su, odnosno uplaćena je jedna plaća, plaća za kolovoz. Unatoč tome danas prosvjedujete. Da, sastanak je zapravo jedan u nizu redovitih sastanaka koji se odvijaju ponedjeljkom u DUDI-u. Ništa spektakularno se nije dogodilo, rečeno je da zapravo će vrlo vjerojatno do kraja tjedna biti gotovo i obvezujuće ponude, tako da budemo vidjeli što će se dešavati dalje što se tiče pronalaska strateškog partnera, ulagača i tak. Ono za što ja zapravo osobno nisam, ali nije na meni, nažalost, niti na nama ostalima. Nažalost, se radi samo o državnom vrhu koji mora odlučiti da li njemu proizvodnja u ovakvom smislu treba ili ne treba. To je pod broj 1 i pod broj 2, da li to prepustiti privatniku u ruke ili ne. Po meni osobno ne, jer sam mišljenja da ipak se radi o nekakvom biološkom oružju koje imamo u svojim rukama i mislim da zaista nije potrebno to prepuštati iz države nekome drugom. Ali dobro, o tom potom, to je sad drugi par cipela. Što se tiče isplate za ostalih plaća, točno je, jučer meni osobno čak nešto dosta kasnije na večer je sjela na račun jedna plaća. Ono što me beskrajno ljuti u ovoj zemlji, ja se slažem da trebamo svi podmiriti svoje obaveze, ali nakon 4 mjeseca nije svejedno da li vi dobijete plaću u petak ili u ponedjeljak, danas ili sutra. Jer je to produženje naše agonije, produženje minusa. Ljudi su ostali neki bez stanova gdje su bili podstanari ili jednostavno su ih izbacili van. Priče su grozne. Jedna kolegica ovdje je rekla da smo mi jedna velika knjiga sa 175 novela i to je živa istina. Jer nije na meni da kažem da je meni teže ili lakše nego nekom drugom. Mislim da smo svi u istoj poziciji i da nam je svima jednako teško.
Tako da ono zločesto zapravo, ja bi to tako rekla, država je sebe namirila i za 8. i za 9. i za 10. mjesec. Za 11. će biti dospjele obaveze tek 31.12. Ali vi radnici, nema veze za vas. Vi ćete dobiti samo jer je taman toliko novaca ostalo. Što su ove preostale tri plaće? Jesu li rekli do kojeg roka bi to mogli isplatiti? Gledajte, rečeno je da će doći vrlo vjerojatno do kraja ovog tjedna. Ali kako u Imunološkom zavodu tjedan traje od 7 do 90 dana, vidjet ćemo u kojem će se periodu desiti isplata plaće. Moram pitati što dalje, ako to ne bude do kraja tjedna, kakvi su vaši planovi? Mi smo vam i dalje u jednosatnom štrajku i taj štrajk ću prekinuti tek onog momenta kad se isplate tri plaće. Zašto tri? Može se reći ovako, mi kad smo najavljivali naš štrajk i kad smo imali postupak mirenja, rekli smo da ćemo ga održavati zapravo dok se ne isplati isplata plaće za kolovoz. Međutim, to je bilo u 10. mjesecu, nemojmo zaboraviti. Dakle, naravno da ne budem sad prekidala jer, čujte, em je Božić, em je kraj godine, em je, ma mislim sve je. I tako da kad dobijemo tri plaće, onda ću prekinuti taj jednosatni štrajk. A danas smo na prosvjedu ispred Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Gospođa Prenđa je rekla, ne mogu vam oni nešto posebno pomoć. Pa točno i ne mogu, ali su u vlasništvu 44,5%. Ako taj postotak ne obvezuje, ja ne znam onda što obvezuje. Gospođo Jagarinec, hvala vam na današnjem uključenju. Ja ću samo još dometnuti da je prosvjed danas u 10 sati i 30 minuta. Lijep pozdrav.